Hrvatska 5. kolovoza obilježava veliki datum svoje novije povijesti, dan kada su u vrelini ljeta 1995. hrvatske postrojbe oslobodile njezin stari kraljevski grad Knin, u to doba sjedište odmetničkog četničkog protuhrvatstva. Poslije pada Knina, drugog dana oslobodilačke akcije Oluja, bilo je samo pitanje sati kada će nestati i samoproglašena Srpska krajina, jedna od tvorbi kojima je režim Slobodana Miloševića želio ostvariti veliku Srbiju. Taj dan slave i ponosa, dan Hrvatske pobjede, Hrvatski sabor proglasio državnim blagdanom, danom pobjede i domovinske zahvalnosti. Njime se Hrvatska s dubokim poštovanjem prisjeća svih palih hrvatskih junaka i žrtava odmetničkog terora u Domovinskom ratu. Oslobađanje Knina bio je prvorazredni vojni zadatak brze i briljantno izvedene Oluje. Poslije samo 30 sati, 5. kolovoza oko 10 sati prije podne, u grad su ušle postrojbe 4. i 7. Hrvatske gardijske brigade. Tu su vijest hrvatski građani popratili s iskrenim oduševljenjem. Ponovno se osjetio duh zajedništva i pouzdanja u vlastite snage, kakvog nije bilo od junačkih dana obrane 1991. Putem televizije svi su mogli vidjeti kako se na staroj kninskoj tvrđavi zaviorio veliki crveno-bijeli plavi barijak, znak slobode i hrvatskog suvereniteta. Osobito dirljiv trenutak dogodio se sljedećeg dana kada je predsjednik Tuđman poljubio hrvatsku trobojnicu, okružen razdraganim pobjednicima. Zastava ovdje znači dovršenje dijela uspostave slobodne nezavisne Hrvatske.